U svijetu gimnastike se postavlja i prepliče jedno pitanje, ko je najveći gimnastičar svih vremena? I to je jedno pitanje na koje je vrlo zapravo teško odgovoriti, jer prije svega teško je uspoređivati gimnastiku od prije 50-60 godina sa ovom gimnastikom koja se vježba u 21. stoljeću. Čak i ovu gimnastiku s početka 21. stoljeća teško je usporediti sa gimnastikom iz 2020. recimo. Ali evo, po nekakvim rezultatima i po mom nekakvom na prvom mjestu subjektivnom mišljenju, mislim da je najbolji gimnastičar svih vremena Kohei Uchimura, koji je rođen 1989. u Japanu i gimnastiku je počeo trenirati s 3 godine i vrlo je mlad zapravo ušao u seniorsku reprezentaciju Japana i počeo nastupati na svjetskim kupovima, gdje je već u početku počeo zabilježavati neke velike uspjehe i osvajati medalje. A nastupio je i 2008. na olimpijskim igrama u Pekingu i tamo je u višeboju osvojio 2. mjesto, što je bio samo uvod u sve ostale rezultate koji su započeli 2009. kad je osvojio svoj prvi naslov višebojskog svjetskog prvaka i tu titulu je branio još 5 puta, dakle 6 puta zaredom je bio svjetski prvak u višeboju. To nitko nije osim njega napravio i to je jedan vrlo veliki niz koji ima najveću zaslugu zašto ga se zove najvećim gimnastičarom svih vremena. Između tih titula svjetskog prvaka u višeboju na olimpijskim igrama 2012. i 2016. u Londonu i u Riju osvojio je također naslov višebojskog prvaka i tu ima jedna vrlo zanimljiva priča, odnosno nadmetanje koje se dogodilo u Riju 2016. kad se sa Ukrajincem Olegom Vernjajevom natjecao za to prvo mjesto u višeboju i zaista su bili izjednačeni cijelo natjecanje. Svaka rotacija je uvijek bila minimalna razlika i na kraju je presudio jedan korak koji je Vernjajev napravio na saskoku sa preče i za 0,099 bodova je pobijedio Uchimura i tako je osvojio tu drugu višebojsku olimpijsku titulu i tim je zapravo došao do nekakvog statusa možda najvećeg gimnastičara svih vremena, iako sve to što je napravio, dakle od 2009. do 2015. je osvajao višebojsko svjetsko zlato i 2 puta olimpijski prvak u višeboju i još između toga je puno medalja sa reprezentacijom Japana i naravno na svjetskim kupovima, ali onda je tu 2016. polako došlo do nekog usporenja, jer se nažalost 2017. u kvalifikacijama preskoka na svjetskom prvenstvu ozlijedio i tu nije nastupio dalje na tom svjetskom prvenstvu. Vratio se u Dohi 2018. gdje je sa ekipom Japana osvojio 3. mjesto ekipno i bio je 2. na preći, a onda je opet došla neka stanka i došle su ozljede, nije nastupio 2019. na svjetskom prvenstvu. Vratio se kao specijalist za preču, 2021. je nastupio na olimpijskim igrama, nažalost nije izborio finale, bio je 20. ja mislim, i na svjetskom prvenstvu, sad nedavno održano u njegovom rodnom gradu, Japanu, dakle krajem 10. mjeseca 2021. nastupio je isto na preči i ušao u finale, bio je 6. ali evo, to je nekako već vidi se da je vrijeme odradilo svoje, da malo se usporavaju ti veliki rezultati, ali naravno da je jako, jako teško. Na prvom mjestu to što je on napravio tih jedno 8 godina gdje je bio u samom svjetskom vrhu, gdje mu niko nije doslovno mogao parirati, jer to su bile sve velike prednosti u višebojskom natjecanju. On je za po 2,5 boda ostavljao svoje protivnike, dakle drugoplasiranog i ostale, tako da zaista je radio u svojim tim najboljim mladim danima gimnastiku koju jednostavno ne znamo očitko ikad ponoviti i zaista omogućio nam je da uživamo u gimnastici u njenom najboljem svjetlu, tako da zaista treba jednostavno uživati i biti zahvalan na tome što smo imali priliku gledati tako jednog gimnastičara da napravi takav rezultat. I onda je početkom 2022. Kohei Uchimura najavio kraj karijere i službeno se umirovio 10.1.2022. Dakle, nakon svjetskog prvenstva u Japanu, koje je bilo njegovo zadnje natjecanje, i nakon toga je u početkom 2022. završio karijeru, što bi rekli u gimnastičkom žargonu, objesio kožice u klin i
jednostavno zaključio tu jednu veliku priču i to sve što je postigo zaista će zauvijek ostati upisano zlatnim slovima u svijetu gimnastike. Naravno, tu ima i ostalih gimnastičara koji imaju također velike rezultate i na kraju krajeva što ja mislim je da svako treba biti pobjednik za sebe, svako treba gledati na tome da bude bolji nego što je on bio jučer i to je najveća pobjeda za svakog. Tako da evo, hvala ti što si pogledao ovaj video, vidimo se opet u sljedećem videu.